Da će sjesti. Meni treba Mira sjesti. A će i ovaj Mira sjesti? Gdje će ovaj Mira sjesti? Gdje? Tu? Ok. Hoće Eva sjesti? Će Eva sjesti? No? Će Eva sjesti čita knjigu tu? Ćeš sjesti s mamom? Ćeš s mamom sjesti? Daddy. Yes, Daddy? Okay, daj sjedi. Sjedi s Daddy. Miš? Ja. Gdje će miš? Ja, tu će miš. Daš mišu mlijeko? Miš pije mlijeko? Ja, miš pije mlijeko. Ja. A gdje je mišu oko? Gdje je mišu oko? O, čao. A gdje je uho? Uho. A gdje je rep? Rep, to je rep. To je rep. Rep još nismo naučili, to nam je nova riječ. Rep. Daddy. Ready? God. No, play nightly cars. Bye bye. Bye bye. Bye bye, Eva. Ciao. Ciao. Daddy. Daddy. Didi! You wanna go play cars? You wanna go see cars? No. No, No? what? No cars? Say no. Daddy. Didi! God. Okay, let's go. Let's go. God. Let's go see cars. Water. No. Open. No. Stay open. No. Uppity. Open. Uppity. Uppity. God. Cars.